Dinamo je pripalo prvo, Hajduku drugo poluvrijeme u velikom 57. hrvatskom nogometnom derbiju, pa smo 14. puta ostali bez pobjednika. Čvrsto, vrlo agresivno ušao je zagrebački sastav u prvo poluvrijeme. Hajduk se nije najbolje snašao u takvoj igri Zagrebčana i ostao je sasvim nedorečen u prvom dijelu sa tek 2 skromna pokušaja udaraca prema vratima Lončarića. Dinamo je uglavnom prijetio iz daljine i sve do završnice prvoga poluvremena zapravo nije stvorio onu čistu 100% priliku. Splićani su burno reagirali u 40. minuti nakon ovog starta na Šarbiniju, koji osječki sudac Andrej Burilo nije pretvorio u najstrožu kaznu. 2 minute poslije Zagrebčani su poveli. Bila je to krasna kombinacija Dodo, Badelj, Samir. Znatno bolji i odlučniji Hajduk gledali smo u nastavku. Dinamo kao da se ohladio i zaboravio igrati na početku drugoga dijela. Hajduk je stisnuo odmah u 51. nakon kornera, Maloča iz teške situacije puta, ali Badelj čisti loptu neposredno ispred crte. U 59. nakon pokušaja Ibričića, Kelava odbija loptu koji je prije toga zamijenio odjeđenoga Lončarića. Šarbini prihvaća odbijanac poklon i sprema to u mrežu. U nastavku Dinamo se opet probudio. Bio je kvalitetniji, bolji, imao je nekoliko konkretnih prilika, međutim nije uspio zabiti odlučujući pogodak. Na drugoj strani Hajduk je dobrom promjenom strane u 68. Šarbini pronašao Tomasova, imao 100% priliku, ali Marin je promašio, nije dobro pogodio loptu i nije uspio pogoditi Dinamova vrata. U završnici su jedan i drugi trener promijenili po nekoliko igrača, međutim do konačnog pobjede nismo došli, ostalo je 1:1.